Aí, tá aqui. Thank you.
Nema kojeg da ste spili, ono sve isto je. Ne, nema kojeg da nalazi su nekom lupu, pa ovo je to što je dao. Znaš šta se ime, jedno pa neki. Ne, ne, ono je da malo neki spili, pa dobro. Mora biti majstor u tim polu, samo što se...